sam rasti u jednom važnom stavu ili aksiom, da je u svim narodima i svim kulturama svijeta, planete, kroz cijelu njenu istoriju koju pamtimo, jezik bio glavno, osnovno, najvažnije identifikacijsko sredstvo i sredstvo, način, obilježje koje taj narod čini onim što on jest. Bez jezika ne možemo govoriti ni o narodu, niti i o čemu što je u vezi s njime. Kad to imamo na umu, onda je razumljivo da smo mi koji živimo u jeziku, od jezika, mnogo osjetljiviji nego drugi ljudi na pojave grđenja. Dakle, to, da ne govorim o političkim osporavanjima koje i danas mi preživljavamo. Večeras smo zamislili, tu je doktor lingvističkih nauka, autor najvažnijeg, još to je posao koji još nije završen, izašlo je 10 tomova rječnika bosanskog jezika, profesor dr. Dželad Jalahić. A ja sam sa druge strane pisac koga je on u rječniku svome često pominjao, ta i ta riječ vidjeti kod Sidrana u tom i tom dijelu. I ja o jeziku ne mogu govoriti isto kao što govori on iz svoje struke. Žaja, ljudi, pametni svijet koji se ovdje okupio, vjerovatno mnogo zna o toj materiji i nama večeras neće biti lako. Ja kao pjesnik mogu uvijek naći neki model da govorim u metaforama, ali ono što je precizni naučni govor, uzdat ćemo se upravo za Jagić. Hvala vam puno.